Novi slučajevi zaraženih koronavirusom u Istri nisu zabilježeni ni danas i to nakon što je u protekla 24 sata u općoj bolnici Pula ispitano 74 uzoraka brisa. No, iako je danas 13. dan za redom kako u Istri nema novo oboljelih od COVID-19, obilježavanje međunarodnog praznika rada ove će godine, kao i sve drugo, biti potpuno drugačije od onoga na što smo navikli. Zbog zabrane javnih okupljanja, nigdje se neće pripremati i besplatno dijeliti hrana, niti ćemo moći zauzeti mjesto u restoranu i naručiti omiljeno jelo. Zabrana je još uvijek puno, a jedna od njih odnosi se na poznato zaštićeno područje Istarskog poluotoka. Naime, temeljem preporuke i u dogovoru sa stožerom civilne zaštite Istarske županije i povećanog rizika za nedozvoljena okupljanja, stožer civilne zaštite općine Medulin donio je odluku kojom se i ovoga vikenda zatvara ulaz za vozila na područje Kamenjaka. Ulaz za vozila zatvara se sutra, a biti će zatvoren do nedjelje 3. svibnja. U ovom periodu na Kamenjak će se moći ulaziti samo biciklima i pješice. Ova mjera donosi se u cilju smanjenja rizika od širenja zaraze koronavirusom te u skladu s odlukom o nedozvoljenom okupljanju ljudi. Ja bih na kraju zamolio sve građane da se sada u ovom periodu pridržavaju svih mjera koje se pridržavali do sada. Ako su na otvorenom prostoru da hodaju, da se ne druže, da ne rade velike skupove, pogotovo roštiljanja i tako dalje, nego je, kao i znate, do 5 ljudi je moguće biti u jednoj skupini. Ta će se mjera otpustiti vrlo brzo i ja očekujem da će građani, kao što su to radili za Uskrs, ovaj period, ponašati se na isti način za ove prvomajske praznike, da budemo u situaciji da u ponedjeljak idemo sa drugom rundom otvaranja mjera, odnosno otpuštanja mjera. Stožer civilne zaštite Istarske županije obavlja i kontrole okupljanja ljudi na otvorenom prostoru, kao i u prostorima trgovačkih centara i tržnica. Također, obzirom da su pred nama sunčani i topli dani, te da će mnogi građani imati više slobodnog vremena zbog praznika, Stožer civilne zaštite Istarske županije je u cilju sprječavanja potencijalnih opasnosti naložio zabranu loženja vatre na otvorenom prostoru i roštiljanje, kako na za to predviđenim mjestima, tako i na neuređenim mjestima osim unutar okućnice obiteljskog doma. U gradu Puli odlučili su u cilju zaštite zdravlja svih sugrađana dužnu počast svima koji su svojim životima platili cijenu naše slobode odati polaganjem vijenaca na spomen obilježjima i to na Trgu Portarata u petak 1. svibnja, u Titovom parku u utorak 5. svibnja na Dan grada, te ponovno u subotu 9. svibnja, a u povodu Dana Europe i Dana pobjede nad fašizmom. Naravno, i ove aktivnosti biti će organizirane uz poštivanje svih mjera i preporuka stožera koje se odnose na socijalno distanciranje. Povodom proslave 75. obljetnice oslobođenja Pule na našoj televiziji će 5. svibnja biti emitiran film o realiziranim projektima grada Pule u proteklih godinu dana.